Thank you.
odrasli skupini s kojom se družimo stalno, a to su tamburice z Murice, pa za njihov nastup i za njihov česti dolazak ovdje Štrigovo, tek mali znak pažnje, zahvalnica i jedna poruka i da dalje tak dobro surađujemo, surađujemo i da nam bude i tak dalje dobro kao što je do sada bilo. Hvala vam lijepa, tamburice iz Gorice.